ovaj tjedan. Nikad se ti neš promijenit. Oću razvod. Ja znam da mi to možem. Pa ja i ti smo još u braku. Nena su uništila Jelena. Ti si čača kriv. U posljednjem tjednu. Ne čujete? Šta se ovdje događa? Krivo se shvatim. Ništa vas neće pripremiti. Ništa ne mreš učiniti da me zaustaviš. Za uzbuđenja. Mare. Umukni! Koja slijede. Ostaću s tobom do kraja. Jesi ti sigurna? Nije vrijeme za nas. Završni tjedan Ruže vjetrova. Neće to biti vjenčanje. To će biti sprovod. Ovaj tjedan u 20 sati na RTL-u.